Evo, ako nam možete reći nešto više, odlučili ste se ipak izaći malo drugačije u danas. Treba ubrzati neke procese. Spora pravda nije pravda. Hrvati odlaze iz Bosne i Hercegovine, iz Hrvatske. Stvaramo novu generaciju iseljenika, a što je namjerno napravljeno, druga generacija i drugi se ne mogu vratiti. Treba 3 godine da narod dobije državljanstvo. 3 godine Hrvata rođeni izvana. To je kriminalno. I mislim da tu su ljudi u mojem timu ovdje koji mogu jediniti to jedinstveno hrvatsko biće izvan domovine, iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske domovine, da idemo dalje. Jer ja nisam htio biti fikus interesnim skupinama i Hrvatska je sad, ljudi su ginuli u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj, da imamo modernu, pravednu državu, a ne da imamo nekako kroz vladu. Do jučer ste, do kakvih sati trebali biti s HDZ-om, zašto ste se odlučili, da ste promijenili mišljenje? Pa ja sam dugo razmišljao, ali savjest je unutarnji glas nečega u tebi. Odlučio sam da više neće biti fikus za interesne skupine. Ja najbolje želim gospodinu Plenkoviću, ali treba brže i efikasnije raditi, treba prioritizirati zadaće. Kao što je povratak Hrvata izvan domovine, izjednačavanje HVO-a i Hrvatske vojske, to su hrvatske snage. U Bosni i Hercegovini izvršilo je samoubojstvo više od 2000 branitelja. O tome se ne govori, a da njih nije bilo, oni ne bi danas ovdje stoji. Nije bilo ovdje danas uopće. U kuloarima se govori da vam je zasmetalo što je na 3. mjestu na HDZ-ovoj listi za dijasporu HSLS-ov kandidat. Je li to točno? Mene ništa ne smeta. Ja ne radim za UDBU, za KGB, CIA, ja ne programam ljudske biografije. Ja radim na svoje savjesti i znam šta je hijerarhija, znam vojnički raditi i znam da se puno bolje može raditi. A o kakvim interesnim skupinama zapravo govorite? Kažete da niste htjeli biti fikus interesnih skupina. O čemu se točno radi? Možete uprecizirati? Pa pogledajte, u svim strankama imate taktičku razinu, operativnu, stratešku. Ima kvalitetni ljudi u HDZ-u sigurno. Ali očito je bilo ljudi koji nisu mene htjeli vidjeti kao nositelja. To je zašto sam me stavili 8. prvi puta i sad su me stavili kao 4. Ja sam mogao proći dole na 4. listu, ne radi svojega ego, ali sad sam rekao neću dopustiti da ja budem samo statista, hoću normalne uvjete za rad i da dovršimo na zadaće što su trebali davno dovršiti. U Hrvatskom saboru sjede ljudi koji su 20 godina, desetljećima destruirali Hrvatsku državu. O tome se medije trebaju brinuti. Hoćete li surađivati s HDZ-om ako hoćete? Ja ću se svakim surađivati koji je državotvorac. Imamo svoj plan i program, 3-4 točke. Ako se uklapaju to, ja ću svakim surađivati. Sa svakim. Sa demokršćanskim snankama, desnim strankama. A sa reciklinanim i komunistom neće sigurno surađivati. Jeste li sve ove stvari koje ste sada iznali, koje stavili pred gospodina Plenkovića, ste li s njim razgovarali o tim stvarima? Imao sam kraći razgovor sa gospodinom Štirom. Ja nisam htio priskakati zapovjednu crtu i to su vojnička načela i mi smo izvjeli stvari na čisto i tu smo mi kako jesmo. Što je gospodin Štir rekao? Pa, pošto je moj odgovor. Sam najbolje ne želio. Želio sam sve najbolje u sljedećim izborima. Hvala. Hvala.